Hvala vam lijepo, još jednom dobar dan svima. Na odazivu na ovu tiskovnu konferenciju u povodu interpelacije, odnosno jednog sporazuma Domovinskog pokreta sa cjelokupnom oporbom vezano za opoziv Andreja Plenkovića kao predsjednika Vlade Republike Hrvatske. O čem se radi? Radi se o tome da se situacija iz dana u dan rapidno mijenja u smislu konteksta imena, međutim, narativ priče je uvijek isti. Narativ je pljačka neviđenih razmjera i neviđena duboka ispremreženost vladajućih struktura koji pljačkaju Republiku Hrvatsku i zapravo s ovim činom su doveli u opasnost i u pitanje samo postojanje i funkcioniranje Republike Hrvatske. Mislim da ćete se svi složiti da je sada dosta. Ja ću sada, evo, upravo koristim ovu prigodu, reći ono što većina Hrvatske zapravo misli, većina Sabora i političkih stranaka misle, ali većina o tome šuti. Znači, s ovim nebrojenim aferama vrijeme je da kažemo dosta. Car je gol, vrijeme je da shvatimo da ćemo svi proći kao država i društvo vrlo neslavno ako ne zaustavimo Andreja Plenkovića i ne maknemo ga s vlasti. I to ne govorim samo kao predsjednik Domovinskog pokreta, čelnik stranke koja je najviše u proteklih godinu dana narasla na političkom spektru kad gledamo istraživanje ankete. To govorim ako hoćete i kao bivši HDZ-ovac. To govorim kao netko ko poziva svoje kolege koji mi se svakog dana, pa evo i danas i jutros, obraćaju sa sličnim razmišljanjima, međutim šute o tome. Ovo više nije stvar HDZ-a, ovo je stvar ugrožavanja samih temelja ove države. Je li netko misli više u ovoj državi da nakon 20 i nešto ministara koji su smijenjeni radi koruptivnih radnji, neki od njih u zatvoru završili, da Andrej Plenković o tome nije imao pojma? Je li netko misli da je AP netko drugi osim Andreja Plenkovića? Je li treba još dokaza nakon što smo vidjeli u najnovijem prepisivanju stranačkih uzdanica AP je postao šef, šefe, vezano za zapošljavanje u Hrvatskim šumama? Znači, dokazi su na svakom koraku. Mene jedino zanima jesu li ljudi svjesni koliko smo koruptivna i kompromitirana država i državni sustav, zašto je taj čovjek još na slobodi. To je jedina stvar koju se mi trebamo pitati, jesmo li svjesni koliko smo ostali bez države, kada nakon svih ovih dokaza taj čovjek nije iza rešetaka. Međutim, kada prizovemo iz sjećanja činjenicu da je ministrica, miljenica AP-a završila u zatvoru jedino isključivo zahvaljujući djelovanju i zahtjevu europskog tužitelja, dok je naš DORH spavao cijelo vrijeme, a dvije godine imao te materijale u ladici, onda je valjda svima jasno o čem se tu radi. Kako ćemo to napraviti? Idemo s interpelacijom, jasno da je cilj ostavka Andreja Plenkovića, da je iole morala, brige za ovu državu, za Republiku Hrvatsku i njene građane, on bi to sam napravio. Međutim, na njegovu svijest i odgovornost se ne možemo pozivati ni ništa očekivati. Međutim, možemo se pozivati na svijest naših građana, na svijest onih poštenih političara i na svijest i savjest poštenih HDZ-ovaca. Ja ih pozivam, izađite iz te sjene, prestanite šaputati po kuluarima, kafićima, na telefonima, prestanite me opterećivati i vi iz Dubrovnika, i vi iz Osijeka, i vi iz Vukovara, i vi iz Zagreba. Mislite na budućnost Hrvatske, na budućnost naših generacija i smijenite tog čovjeka jer ugrožava opstojnost svih nas. Hvala lijepo.